Proteklog je vikenda u Medulinu kod Malina održana još jedna fešta. Ovoga puta održana je Žuta noć. Dugo očekivana fešta nogometnog kluba Medulin. Ova nekada tradicionalna fešta proteklog je petka nakon 10 godina revitalizirana i to na zadovoljstvo svih sudionika, nogometaša, djelatnika kluba i navijača. Žutom su noći obilježene i 103 godine ovog nogometnog kluba. Ja sam u predsjednik već 25 godina, ja nisam nikad zadovoljan jer želim uvijek više, jače i bolje. A to nastojim prenositi na trenere, na djecu, na upravu, na sportskog direktora i sve ostale koje su s klub. Navijače, simpatizere, bivše igrače, oni koji su bili u klubu, da pojačamo full ovaj pogon, da budemo jači nego smo sada. Ovakav klub zaslužuje svoju noć i svoju feštu. Bili su složni svi prisutni. Žao nam je prvenstveno što nije bilo fešte, odnosno prave fešte za 100. godišnjicu kluba. Pa evo, ajmo 103. da smo bar digli ovoga na neku razinu. Evo, skupilo se i nešto ljudi, tako da možemo biti kako zadovoljni. Feštom su kao i uvijek bili zadovoljni oni najmanji, mlade snage medulinskog nogometa. Kako vam je bilo danas na ovoj žutoj noći? Super! Super! Kako ste sve radili? Pa tehnicirali, igrali, vodili i jeli čelape. Zašto ti se sviđa nogomet? Zato jer se zabavljamo i, da, i igramo se zajedno i imamo neke kao igre skupa. Ko je tebi najbolji igrač? Modrić. A zašto bi pozvao druge da dođu baš trenirati u Medulin? Zato jer se puno igramo i zabavljamo se u klubu. Hvala ti. A osim s onim najmlađima, NK Medulin se ponosi i uspjesima svojih seniora. Pa u seniorima je, kažu mi, nikad bolja situacija. Evo, ja sam tu nepunih godinu dana, tako da ne znam iskreno kako je bilo prije. Ove smo pripreme stvarno odradili više od onoga što je bilo planirano. Imali smo i više igrača i stvarno smo dobro odradili, što se na kraju krajeva vidi i po igrama na početku prvenstva. Žuta noć obilovala je sadržajima. Za one gladne tu su bili kulinarski specijaliteti ekipe Hook & Cook, a za one željne plesa, gustafi i čelične četke. Nakon brojnih manifestacija namijenjenih turistima, na red su došle one za lokalce koji su tako proslavili dugogodišnji rad svojeg kluba, ali i kraj uspješne turističke sezone.